Indijska legenda kaže da je jedan posjetitelj ušetao u rascvjetani vrt. Sa svih strana slušao je prigovor za prigovorom. Mango je rekao da bi radije bio kokosova palma. Zašto? Zato što je od palme sve korisno. Plod, lišće, grane, deblo. S druge strane, kokosova palma zavidjela je Mangu, zato što se njegov plod za skupe novce izvozi iz Indije. Sve biljke su bile ljubomorne jedna na drugu. Svaka od njih mislila je da je druga biljka ljepša, cjenjenija i korisnija. Oko posjetitelja zaustavilo se na jednom malom žutom cvijetu koji je radosno cvjetao u svom kutku vrta. Sagnuo se i upitao ga: zašto se ti ne žališ kao svi ostali? Cvijet je odgovorio: promatrao sam kokosovu palmu i zavidio je na lišću koje se lelujalo na vjetru. Poželio sam da i ja donosim divne sočne plodove kao mango. Ali tada sam pomislio da ako je Bog želio da budem kao kokosova palma ili mango, on bi me takvim i stvorio. Želio je da budem mali žuti cvijet. Pa zato želim biti najbolji mali žuti cvijet koji je ikad postojao.